Poštovane kolege, nalaz nastavljamo sa našim izradom naših vježbi iz Excela 2010. Došli smo do vježbe broj 4. Ovdje nismo imali neki PDF file koji nam govori šta da radimo, već smo automatski pokretali Excelov file i u njemu pronalazili tekst koji će nam tekst zadataka. Je li tako? Dobro. Znači, u vježbi broj 4, koliko pogledamo dolje, vidimo da smo imali da izradimo 5 zadataka. Mi ćemo krenuti sa zadatkom broj 1, koji kaže, vidite da imamo uneseno neke podatke i ispod imamo jednu sliku koja pokazuje kako treba da izgleda naša tabela u totalu i tekst šta je to potrebno da uspravimo. Dakle, naš prvi zadatak jeste da izračunamo zaradu i podesimo format valute za zaradu. U našem slučaju to će biti KM. Dobro, znači, zaradu ćemo izračunati na osnovu prodate količine po cijeni koja je data u koloni D. Da bismo to uradili, jednostavno ćemo pomnožiti prodatu količinu i cijenu za pojedinačni artikl. Jednostavno, znači, unijet ćemo jednako je i to je količina, odnosno C2 puta koja je puta znak operacije, odnosno množenja se predstavlja znakom zvijezdice, D2. Nakon toga ćemo pritisnuti Enter i dobili smo vrijednost od 2220,9 km. Da ne bismo za donje ćelije isti taj postupak ponavljali, mi ćemo jednostavno povući, odnosno ispuniti seriju i dobit ćemo i ostalu zaradu. Nakon toga je potrebno izračunati ukupnu zaradu u ćeliji E7. Znači, ćelija E7, to je ova. Da bismo izračunali ukupnu zaradu, jednostavno koristit ćemo funkciju sum, tako što ćemo pisati jednako je sum, otvoriti zagradu i označiti ćelije od E2 do E6. Znači, ukupna zarada jeste 10.067,3 km. Znači, vratit ćemo se na prvo pitanje gdje kaže podesti format valute za zaradu. Znači, označit ćemo ove ćelije i postavit ćemo currency tip broja. Dobro. Znači, izračunali smo ukupnu zaradu. Ok. I sada kaže, ako je zarada veća od 1600 km-ova, u koloni rezultat prodaje, tu je kolona F, treba da piše uspješna, u suprotnom neuspješna. Dakle, da bismo odradili ovaj zadatak, potrebno je da koristimo uslovnu funkciju if. Znači, doći ćemo do F2 i ja ću sada ići na insert function i unijet ću u polje pretrage if i pokrenuti tu funkciju. Nakon toga dobijamo novi prozor koji kaže function arguments ili argumenti naše funkcije sa tri polja. Prvo polje koje kaže logical test, znači šta ćemo to testirati, odnosno šta je uslov u ovom slučaju kod nas. Uslov jeste da rezultat, odnosno zarada, bude veća od 1600. Znači, ja ću selektovati ovu ćeliju, ili ovdje mogu unijeti ćeliju E2, i napisati veća od 1600. Nakon toga ću prijeći u polje value if true. To znači šta će se desiti ukoliko je naš uslov zadovoljen. Ukoliko je uslov zadovoljen, ovdje će biti ispisano da je prodaja uspješna, a u polje value if false, odnosno šta će desiti ako uslov nije ispunjen, odnosno ako je zarada manja od 1600 km-ova, reći ćemo da je to neuspješna zarada. Ok. Kada smo to radili, kliknut ćemo na tipku OK i vidimo da kao rezultat prodaje dobijamo uspješna. Ukoliko pogledamo zaradu, tu je 2220 maraka, što je veće od 1600, što znači da je prodaja uspješna. Da ne bismo ponavljali u donjim ćelijama isti postupak, mi ćemo jednostavno ispuniti seriju. Vidimo da imamo 5, odnosno 4 uspješne prodaje i jednu neuspješnu. To je 1076 maraka, što jeste manje od 1600 maraka. Dobro. Nakon toga je potrebno još ovu tabelu formatirati kao što je to prikazano ovdje. Znači, prije svega, rezultat prodaje ćemo prelomiti.
na način da ćemo odabrati ćeliju F2 i kliknuti na Wrap Text. Nakon toga ćemo centrirati naš sadržaj. Nakon toga ćemo dodati ispunu ovu plavu našim ćelijama, odnosno prvom redu u našem radnom listu. Te ćemo nakon toga ovdje dodati crvenu ispunu, pa ispod ide plava ispuna, pa opet ide crvena, pa plava, pa crvena i suma će biti plava. Dobro, nakon toga vidimo da su naši unosi redni brojevi podebljani ili boldirani. Mi ćemo isto to da uradimo. A cijena je centrirana. Dobro, i zaokružena na dvije cifre iza decimalnog zareza. Znači, otići ćemo na Home tabu na Number Format i u naboru ćemo zabrati 2. Kliknuti na OK. I sada vidimo da smo dobili kako treba. Ovdje ćemo centrirati rezultat prodaje. I još je potrebno da u ovoj tabeli dodamo, znači ovdje eventualno možemo, pošto je bijela, pozadina, stavit ćemo bijelu boju i ovdje ćemo staviti isto bijelu boju kao boju ispune ćelije. I sada ćemo da ovu našu tabelu dodamo bordere, odnosno obrube, to je ova žuta crta tačka linija. Znači na borderima ću odabrati prije svega žutu boju. I u line style ću odabrati ovu crta tačka liniju i nacrtati ću naše bordere. Znači sada koristim ručno crtanje ovom našom olovkom. I sada smo poprilično dobili isti izgled pritiskom na Escape tastaturu, izaći iz crtanja, izbrisat ću ovu sliku koja nam je bila referenca i prijeći ću na drugi zadatak, zadatak broj 2. U zadatku broj 2 imamo već datu tabelu koja je i formatirana i potrebno je sada izračunati ukupnu potrošnju prema navedenim uputama, to jeste ukupna potrošnja, odnosno kolona F, će biti jednaka visoka potrošnja, to je ova kolona, puta visoka cijena, to je ova kolona, odnosno kolona B, plus niska potrošnja, to će biti kolona C, puta niska cijena. Dobro. Da bismo to radili, znači u kolonu F ćemo unijeti formulu sljedeću. Dakle, stavit ćemo znak jednakosti da Excelu damo do znanja da vršimo neku operaciju i jednostavno ćemo sada, znači, visoka potrošnja, to je 260. Prije toga ćemo otvoriti zagradu, visoka potrošnja, puta, visoka cijena. Zatvorit ćemo zagradu i sada ćemo sabrati to sa niskom potrošnjom puta niska cijena. Dobro, znači sada smo dobili 487 i sada ćemo automatski ispuniti seriju, čime ćemo dobiti i ukupnu potrošnju za preostale redove, odnosno preostale mjesece. Drugi zadatak je bio da ako je ukupna potrošnja manja od 1000 KM-ova, dodamo porez na ukupnu potrošnju 5%, a u suprotnom 3%. U ovom slučaju ćemo koristiti uslovnu funkciju if, te ćemo u polje porez sada unijeti novu funkciju if i reći ćemo da je logical test da ukupna potrošnja manja od 1000, ukoliko je to zadovoljeno, da ćemo porez od 5%, ukoliko nije, odnosno suprotno će biti 3%.
te ćemo kliknuti na OK i vidimo smo dobili za ovaj ovdje slučaj porez od... Nakon što smo izračunali ovdje porez, vidimo da on potpada pod uslov, odnosno da je manji od 1000 maraka. Znači sada ćemo povući i ispuniti seriju za ostalo i vidimo da su uslovi sada zadovoljeni, te za iznose od preko 1000 maraka da je dodan porez o iznosu od 3%. U ćeliji F10 ćemo sada da izrazimo ukupne troškove potrošnje na jednostavan način, da ćemo unijeti jednako sa i povući ćeliju od F4 do F9. Znači, ukupna potrošnja 6.472 marke i vidimo da je automatski Excel preuzeo i porez, to je 3%, mi možemo izvrstati ovaj odnos ovdje i u prosječnim troškovi ćemo izraziti prosječne troškove pomoću funkcije average. Znači, unijet ćemo jednako je average, otvoriti zagradu i odabrati opet ćeliju od F4 do F9 i vidimo da je prosječna potrošnja 1078,67 KMO-a. Dobro, naš treći zadatak kaže da je, ako je visoka potrošnja veća od 200, sabrati je rezultat prikazati kolone H3, znači to je ova ovdje kolona, a visoka potrošnja je znači ova ovdje kolona, te je potrebno sabrati ukoliko je veća od 200. Znači otići ćemo u kolonu H3 i sada ćemo koristiti funkciju koja se zove sumIf, odnosno sabrati ukoliko je rezultat, ukoliko je funkcija, odnosno uslov zadovoljen. Znači otići ćemo na insert function i pronaći ćemo funkciju sumIf, te nakon toga dobijamo novi prozor gdje unosimo argumente. Znači u polje range ćemo unijeti opseg koji gledamo, to je ovdje znači visoka potrošnja. To su ćelije od B4 do B9, a kriterij jeste da je potrošnja veća od 200. Dobro, znači sam range ćemo ovdje sada ostaviti prazan, a u narednom zadatku ćemo vidjeti zašto će nam ono biti koristan. Znači da kliknemo OK, dobit ćemo rezultat da je ukupna potrošnja, odnosno visoka potrošnja veća od 200, da ima ukupno 2570 kWh. Znači, pošto vidimo da ovdje sve zadovoljava taj uslov, koliko odaberemo te ćelije i provjerimo na sam, na statusnoj traci, vidjet ćemo da ćemo dobiti rezultat 2570. Time smo završili drugi zadatak u našoj vježbi broj 4. Pardon. Nakon toga ćemo preći na treći zadatak, gdje imamo prodaju nekih artikala, odnosno količinu, na osnovu tržišta, odnosno lokacije i mjeseca. Znači, prvi zadatak je bio da ukoliko je prodaja veća od 550 komada artikala, u koloni porez treba da piše 10%, a u suprotno 5%. Znači, kolona porez nam je D kolona i sada ćemo koristiti ovdje opet funkciju if. Znači, umetnit ćemo svu funkciju if i u logical test ćemo reći da je prodaja, u ovom slučaju ćemo dodati C2 kolonu, veća od 550. Znači, ukoliko je taj uslov tačan, porez će pisati 10%, ukoliko ne 5%. Kada kliknemo OK, vidimo da u ćeliji D2 dobijamo porez 10%, jer je prodaja veća od 550, ona je 946. Sada ćemo ispuniti seriju do kraja i vidjet ćemo da će Excel automatski proračunati porez, pa ovdje imamo na 536,5%, jer uslov nije zadovoljen, odnosno nije prodato više od 550 komada. Drugi zadatak je da izračunamo ukupno kolonu, znači ukupno, dajmo reći neku cijenu, nakon odbijenog poreza na prodaju. Znači, u ovom slučaju ćemo od 946, ili već ćemo da je ovo cijena, oduzeti
porez od 10%. Da li smo to uradili, unijeti ćemo sljedeću formulu. Jednako je, znači, cijena prodaje, pošto odbijamo, jel, bit će minus, te u zagradi iznijeti C2 puta D2. Znači, dobijamo rezultat od 851,40. Te ćemo sada opet, jel, ispuniti seriju. I vidimo, jel, da ćemo sada dobiti korektne rezultate tu. Dobro. Time smo riješili, jel, ovaj drugi zadatak. U polje suma ćemo sada sabrati iz kolone ukupno sve vrijednosti. I to dobit ćemo rezultat 6526,65. Dobro. A sad treći dodatak kaže računati prodaju po mjesecima i po tržištu. To su ove ovdje dvije mini tabelce. I znači da bismo izračunali prodaju po mjesecima. Znači prvo imamo juni, to je juni, vidimo se juni spominje na tri mjesta. Znači sada ćemo koristiti funkciju sum if, odnosno saberi ako. Znači ćemo na umetanje funkcije odabrati sum if. I reći ćemo da je range sada mjesec, odnosno mjeseci, kriterij je da je mjesec juni, znači da je zavoljava kriterij juni, a sada sam range, odnosno šta će biti sabrano ukoliko je kriterij zadovolje, jeste prodaja. Znači nakon što smo unijeli sve parametre u argumente naše funkcije, dobili smo rezultat, vidimo da on trenutno zbog širine naše kolone ne može biti prikazan, jednostavno ćemo proširiti kolonu i dobit ćemo rezultat 2734. Da bismo provjerili da li smo dobili korektan rezultat, gledat ćemo gdje je mjesec juni i prodaju, to je ovdje. Držeći tipku Ctrl ili Ctrl, označit ću i ostale kolone se juni spominje. Te ću pogledati u sam vrijednost na statusnoj traci i vidimo sam dobio 2734 za juni. Znači, isto ćemo sada uraditi i za mjesec juli, koristiti funkciju sum if, range će nam ponovo biti mjeseci, kriterij je juli i sam range je prodaja. Za juli mjesec imamo 1521, isto ćemo uraditi i za mjesec januar, znači range je mjeseci, odnosno mjeseci, kriterij je januar, a sam range će biti prodaja, odnosno kolona prodaja. Sada ovdje imamo 2239 KM-ova i na posljedku ćemo raditi isto za august, tako da imamo, znači, range, kriterij je august, i sam range će biti prodaja, mada smo ovdje u oba slučaja mogli koristiti umjesto sam range, ali prodaja i ukupno. No, međutim, jel, sada ovdje nije tačno navedeno, pa smo mi koristili C kolonu, odnosno prodaju. Suma je u ovom slučaju jednaka sam i samo ćemo povući ove četiri čelije i to je 7168. Da bismo provjerili da li se ovi rezultati podudaraju, u prodaji ćemo označiti sve čelije i pogledati u sam i vidimo da je to 7168. Znači, nakon toga imamo prodaja po tržištu i vidimo da imamo tri grada. Ovdje ćemo raditi na isti način koristeći, znači, sam if funkciju, tako da ćemo ovdje ostaviti, prije svega ćemo, recimo, sada ove dvije čelije pretvoriti u jednu, koristeći Merge and Center opciju. I sada ćemo za Tuzlu reći da ovdje imamo sami funkciju. Range će nam sada biti tržište, kriterij će biti Tuzla, a sam range ćemo sada uzeti, recimo, ukupno. I nakon što smo odabrali, imamo 1828. Ovdje ćemo isto uraditi za Zenicu.
Znači, range nam je ponovo tržište, kriterija ili kriterij je zenica, a sam range će nam biti ukupno i dobit ćemo 2623. I neposlijedku imamo Mostar, gdje nam je range opet tržište, kriterij je Mostar, a sam range ćemo uzimati iz kolone ukupno. Ukoliko sada saberemo ove tri kolone, vidimo da ćemo dobiti 6526,65, koliko je zaista i suma ukupna. Ovim smo završili naš treći zadatak i prijeći ćemo sada na četvrti zadatak, koji imamo jednu tabelu sa pet artikala i zadatak glasi izračunati ukupan broj prodatih komada artikala, ali pod uslovom da je njihova cijena veća od 10 konvertibilnih maraka. Dakle, ukoliko pogledamo ovaj naš zadatak, vidimo da samo tražimo one artikle koje cijena je veća 10 KM-ova, to je slučaj artikal 1, artikal 3 i artikal 5. Dakle, u rezultat je potrebno sabrati količine ovih artikala i ovdje ćemo opet koristiti funkciju sumif. Znači, unijet ćemo funkciju sumif. Reći ćemo da je naš range, recimo cijena artikala, a kriterij je da ta cijena bude veća od 10, a sam range nam je broj prodanih komada artikala. Znači, kliknut ćemo na OK i kao rezultat ćemo dobiti 419. Znači, prodato je 419 artikala čija cijena je veća od 10 KM-ova. Da smo to provjerili, znači, odabrat ćemo ovdje broj prodanih artikala za artikal 1, za artikal 3 i za artikal 5. I ukoliko pogledamo u sumu, vidimo da je to 419 i to se poklapa sa našim rezultatom. Time smo završili i zadatak broj 4. Zadatak broj 5, imamo tabelu sa 5 učenika i brojem njihovih godina. Potrebno je izračunati ako učenik ima 18 i više godina u koloni punoljetan, to je kolona C, treba da piše da, a u suprotnom ne. Dakle, ovdje možemo sada koristiti funkciju if, gdje ćemo reći da je logical test veće ili jednako 18 godina. Potrebno prije svega označiti kolonu, pa reći veće ili jednako 18. Znači da broj godina bude veće ili jednako 18. Ukoliko je vrijednost tačna, pisat će da, ukoliko nije tačna, pisat će ne. Znači vidimo da smo ovdje dobili za učenika jedan koji ima 19 godina, da je on punoljetan. Kada ispunimo seriju, vidimo da tri učenika koji imaju 17, 15 i 16 godina nisu punoljetni, a učenici koji imaju 18 i 19 godina su punoljetni. I prebrojati koliko je punoljetnih učenika. Znači to ćemo raditi ovdje u D i E 3 čeli. I za ovaj rješavanje ovog zadatka ćemo koristiti funkciju count if, odnosno izbroj koliko. Pa ćemo ukucati count if. I nakon toga imamo range, koji je range. Znači ja ću sada odabrati ovdje punoljetan i reći ću da je kriterij da. Kada kliknem OK, vidimo da punoljetnih ima 2, što jeste tačno. Dakle, sa ovim smo završili i vježbu broj 4.